Nakon prve zvanične posjete općine Kalesija, ministar za rad, socijalnu politiku i povratak u vladi Tuzlanskog kantona Zoran Jovanović je izjavio da je ovo ministarstvo, odnosno vlada TK, u prošloj godini na ime socijalnih davanja na području općine Kalesija izdvojila oko 1,7 miliona konvertibilnih maraka. Kako je kazao ministar Jovanović, u ovoj godini bi ta sredstva mogla biti još i veća. U povratku isto tako dešavaju se procesi koji mi potpomažemo. Danas smo pričali konkretno i o projektima komunalne infrastrukture u zonama povratka, gdje je općina Kalesija aplicirala prema Federalnom ministarstvu raseljenih osoba i izbjeglica, gdje ćemo i mi dati svoje učešće da izguramo te projekte na dobrobit i općine. Načelnik općine Kalesija Sead Džafić ministra informisao o aktivnostima koje poduzima kada je u pitanju pomoć povratnicima, ali i jednokratna novčana pomoć kao vid davanja koja ide prema socijalno ugroženom stanovništvu Kalesije. Bilo je riječi i o kući sigurnosnoj. Ja sam predložio da to bude kuća za općinu Zvornik, Šekoviće, Sapnu i Kalesiju. Zaista imamo svakodnevno slučajeva gdje je jako potrebno da imamo takvu jednu kuću. Uglavnom, evo, kao što ste čuli od ministra, ima pomaka i mislim da će to biti u narednim vremenima puno bolje. Ovom sastanku je prisustvovao i direktor Centra za socijalni rad Kalesija, Izet Hadžić, koji je ministra upoznao sa problemima sa kojima se susreću prilikom dodjele socijalne pomoći, ali i sa projektima koje provodi ova ustanova uz podršku općinskog načelnika. Šefica u službi za društvene djelatnosti i opću upravu Hata Mučinović kazala je da općina Kalesija ulaže velike napore da stambeno zbrine porodice koje su u stanju socijalne potrebe, podcrtavši da u Jeginovom lugu ima smještajnih kapaciteta, ali da očekuje pomoć ministarstva kako bi se sanirala putna komunikacija prema ovom naselju.